Danas smo održali 9. sjednicu predsjedništva nacionalnog vijeća, ujedno i sjednice Kluba zastupnika Hrvatske demokratske zajednice, na kojoj smo raspravili jasnu političku situaciju s jedne strane, s druge strane jasno pripremili Kluba zastupnika za jednu raspravu u Hrvatskom saboru. Dakle, smo se svih važnih tema. Predsjednik nas je izvijestio o radu vlade. S jedne strane raspravili smo i o strane na prijedlog potpredsjednika vlade o aktivnostima stožera u borbi protiv pandemije. S druge strane nas je potpredsjednik vlade upoznao s aktivnostima na obnovi Hrvatske nakon prošlogodišnjih potresa i raspravili smo jasno i teme koje ćemo ovu temu raspraviti u Hrvatskom saboru. Izvolite ti. A možete li vi komentirati, evo kad već nije predsjednik stranke dao izjavu, ovaj put, dakle, predsjednika Milanovića i bivše predsjednice Kolinde Grabar Kitarović, kako to komentirate? Pomalo neobičajeno, iz različitih političkih opcija su dolazili ili dolaze, tijekom mandata odnosi vrlo loši. Vidite li vi to kao zajedničku promociju Hrvatske? Pa za sada ono što znam iz medija da je predsjednik Republike Hrvatske Zorana Milanovića pozvao su prethodnicu, odnosno gospođu Kolinde Grabar Kitarović na zajedničko sudjelovanje tijekom njegovog službenog posjeta Općoj skupštini Ujedinjenih naroda. Koliko je izmijenio, ja sam čuo, radi se o privatnom posjetu gospođe Kolinde Grabar Kitarović. O tome ćemo znati više po njihovom povratku iz Amerike. Onda će vjerojatno i predsjednik i gospođa Kolinde Grabar Kitarović dati odgovor što su i na koji način tamo nastupili.